Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju o radu Pulske gradske uprave. Večeras pogledajte. Počela gradnja rotora na vrhu Radićeve ulice. U Histriji se održava skup Aktualna problematika u vodoopskrbi i odvodnji. Održana još jedna akcija Kupujmo u Puli, više o minutama koje slijede. Početkom ovoga tjedna na vrhu Radićeve ulice počela je izgradnja rotora koji bi trebao povećati protočnost, ali prije svega sigurnost prometa u ovom dijelu Pule. Sukladno najavama, nakon završetka turističke sezone, započela je izgradnja četverokrakog raskrižja na vrhu bivše Omladinske ulice. Ovo raskrižje već godinama predstavlja najtamniju točku pulskog prometa. Prometne nesreće učestale su slike na vrhu kojim dnevno prođe i do 20.000 vozila. Izgradnjom kružnog toka, investicijom vrijednom 4,3 milijuna kuna, križanje bi trebalo postati sigurnije i protočnije. U gradnju je jutros uveden izvođač radova, Cesta d.o.o. Duljina zahvata obuhvaća oko 280 metara prometne površine s oborinskom odvodnjom i javnom rasvjetom. Zahvat je raskrižje sa prilaznim putevima, znači prometnice koje idu prema tom kružnom toku rješavat će se u nekoj dužini od 20-30 metara, a onaj dio prometnice Ricive prema Močenijevom spomeniku će se rješavati u onom trenutku kada se napravi dokumentacija za kružni tok, znači kružno raskrižje kod Močenijevog spomenika, i onda će se od tog kružnog raskrižja do ovog na Ricevoj Radićevoj znači desiti nova prometnica koja će imati dva ugibališta. Do tada valja pratiti privremenu prometnu regulaciju. Autobus javnog gradskog prijevoza preusmjerili su linije 2A Verudela-Šijana, 3A Šijana-Verudela, 27A Pula-Vinkuran-Pula, 28 i 28A Pula-Premantura-Pula. Za vrijeme trajanja radova prometovat će se Krančevićevom ulicom pored suda, Keršovanijevom ulicom, Tomasinijevom ulicom do semafora na Verudi i potom će skrenuti lijevo prema Vidikovcu. Stajališta u Ricijevoj ulici i prvo stajalište u Voltićevoj neće biti u funkciji, a zamjenska će biti ostala dva ugibališta u Voltićevoj ulici. Molio bih građan za malo strpljenja, za malo shvaćanja, kao što je to bilo sa svim drugim velikim projektima i izvođenjima radova u našem gradu. Oni su bili kooperativni, tako da mislim da ćemo po završetku tih radova negdje pred kraj godine imati jednu potpuno novu situaciju. Naravno, imamo još takvih situacija koje su možda malo manje kritične, ali su isto problematične, pogotovo u nastavku ovog čvorišta prema Močenijevom spomeniku, koji isto sad rješavamo dokumentaciju, isto planiramo riješiti prometno. Tako da evo, radimo da se taj jedan lokalitet koji ste malo prije stvarno rekli, te crna točka prometa u gradu Puli, sistematski rješava. Kružno će raskrižje, ovisno o vremenskim prilikama, za prometovanje biti otvoreno krajem ove ili početkom sljedeće godine. Komunalni radovi odvijaju se i na drugom kraju Pule. Jučer je okončano uređenje dijela Labinske ulice, sjeverno od željezničkog prijelaza Šijana prema kamenolomu i odlagalištu građevinskog otpada, u dužini od 300 metara. Jedna prometnica koja je opterećena jakim teškim vozilima, znači kamionima, bila je izolirana zato što se tamo nalazile neke industrijske zone ili zone koje nisu predviđene za stanovanje. Međutim, tamo su postojali jedni stari objekti, stanovanje, ljudi se tamo vrši, nešto se izgradilo, tako da je bilo potrebno napraviti takav jedan nogostup i urediti tu prometnicu od pruge prema gore. A danas se nastavlja s rekonstrukcijom dotrajalog nogostupa u smjeru ulice Valica. Paralelno će se izvoditi i radovi sanacije oštećenja na kolniku. Realizacija će se izvršiti u sklopu programa održavanja nerazvrstanih cesta na području Pule, ugovoreno s trgovačkim društvom Cesta d.o.o. Za vrijeme izvođenja radova, predviđenih u trajanju do 20. listopada, prometovanje je omogućeno sa suženjima na prometnici. U Pulskoj Histriji se održava trodnevni skup pod nazivom Aktualna problematika u vodoopskrbi i odvodnji. Trodnevni stručni skup pod nazivom Aktualna problematika u vodoopskrbi i odvodnji organiziran je od strane Hrvatske grupacije vodovoda i kanalizacija, te je riječ o najvećem međunarodnom skupu u regiji koji se bavi navedenom tematikom.
Ove godine je prijavljeno oko 600 sudionika iz cijele Hrvatske i regije. Na svečanom otvaranju bili su zamjenik pulskog gradonačelnika Robert Cvek i istarski župan. Mi se ovdje sa više izazova suočavamo. U svakom slučaju problematika vodoopskrbe i vodozaštite je visoko na listi naših prioriteta, prvenstveno kada govorimo općenito o razvoju infrastrukture. Mi iz godine u godinu povećavamo, ja bih rekao, pokrivenost Istre sa vodoopskrbom, ali moramo isto tako imati na umu da treba vodu štititi. Iz tog razloga, dakle, imamo i formiranu tvrtku koja se bavi zaštitom izvorišta pitke vode, ali i imamo vrlo, vrlo velike projekte koje provodimo diljem Istre kako bi izgradili uređaje za pročišćavanje otpadnih voda, odnosno kompletne sustave pročišćavanja i zaštite kako mora, tako i kopna. Ono što je važno za reći, svih tih projekata financira se iz europskih sredstava. Ono što sam siguran, dakle, da i u budućnosti, u sljedećoj financijskoj perspektivi 20-27, Europa jedan veliki dio, još i veći nego sada, sredstava hoće odvojiti za takozvanu zelenu Europu, iz kojih ćemo mi i buduće projekte kako vodoopskrbe, tako i vodozaštite kandidirati, kako bi u Istri imali i sigurnu i tehnički ispravnu vodoopskrbu, a kako bi to mogli, onda moramo biti pripremljeni sa svim ovim projektima. Ovaj seminar ovdje, ovaj kongres ovdje, ovo druženje u svakom slučaju doprinosi svemu tome, budući da će se puno primjera dobre prakse izmijeniti i da nakon tog kongresa bit ćemo svi zajedno još upućeniji, još spremniji za budućnost koja će nam biti vrlo izazovna. Svečanom otvaranju prisustvovali su i pomoćnik ministrice za regionalni razvoj i fondova Europske unije, državni tajnik Ministarstva za zaštitu okoliša Mario Šiljeg, generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đurković te češki veleposlanik u Republici Hrvatskoj Vladimir Zavazal. A na prvom okruglom stolu ovoga stručnog skupa raspravljalo se o svim projektima koje financira Europska unija u vodnom komunalnom sektoru Republike Hrvatske. U sklopu Dana Misericordie, koji se svečano obilježava danas, djeca osnovne škole Centar imala su prilike prisustvovati svetoj misi u crkvi Gospe od Milosrđa na Danteovom trgu u Puli. Dan Misericordie 2018. ovdje u Puli na Danteovom trgu organizirali su mjesni odbor Stari grad, gradska knjižnica i čitaonica Pula te društvo Zmarjeljana iz Pule. Tu je i Istarsko povijesno društvo koje je u gradskoj knjižnici i čitaonici u Puli organiziralo javno predavanje pod nazivom Rezultati recentnih arheoloških istraživanja lokaliteta Malog rimskog kazališta u Puli uz predavačicu Arheološkog muzeja Istre. Antička Pula bila je iznimno visoko kulturno razvijena, što potvrđuje činjenica da je grad imao uz amfiteatar čak dva kazališta. Malo rimsko kazalište iz prvog stoljeća podignuto je uz padinu kaštela, a moglo je primiti od 4 do 5 tisuća gledatelja. Veliko rimsko kazalište nalazilo se van tadašnjih zidina grada na padini Montezara. Nažalost, kazalište nije sačuvano, osim nekoliko detalja. Pula je imala i drugo, takozvano malo rimsko kazalište, smješteno unutar zidina grada, na padini Bržuljka ispod kaštela, a datira se iz prvog stoljeća naše ere. Prostor je bio podijeljen na scenu i proscenu, gdje se glumilo, na orkestru i gledalište, odnosno kavu. Kazalište je bilo polegnuto na padini brijega, što je karakteristika grčkih kazališta. Od malog rimskog kazališta ostali su sačuvani temelji scenske zgrade i dio polukružnog gledališta, no u antička vremena kazalište je zauzimalo veći prostor nego što je danas vidljivo. Trgovinska akcija Kupujmo u Puli održana je prošle subote 6. listopada u vremenu od 17 do 22 sata. Datum akcije bio je vezan za obrtnički sajam koji se od 4. do 7. listopada održavao na Pulskoj Karolini. U sklopu akcije bio je priređen glazbeni program na Portarati gdje je nastupio Pula Jazz Band, dok je na tržnici kod Fontane svirao band Music City.
Sve trgovine uključene u akciju, njih 50, bile su označene prigodnim plakatom i ukrasnim biljkama, tujama na ulazu, a bile su dužne osigurati popust od najmanje 15% na cjelokupan asortiman. Organizatori akcije su Udruženje obrtnika Pula, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Pula, Grad Pula i Turistička zajednica grada. Inače, turistička zajednica 4 puta godišnje organizira slične trgovinske akcije kada većina prodavaonica u staroj gradskoj jezgri odobrava popust od najmanje 15% na cjelokupan asortiman. Love Shopping organizira se za Valentinovo. Late Night Shopping u lipnju. U središte grada dovodi i glazbeni program i modnu reviju, što kupnju u prodavaonicama koje su otvorene do ponoći svakako čini ugodnijom. Zatim kupujmo u Puli koja podrazumijeva i glazbeni program na Porta Rati i Tržnici, te shopping za Svetog Nikolu koji će ove godine biti održan 1. prosinca, a vezan je naravno uz dan Svetog Nikole 6. prosinca. Akcija se obično održava subotom ili nedjeljom. U organizaciji Kuda Bosna prošloga je petka u Domu hrvatskih branitelja predstavljena kulturna baština susjedne Bosne i Hercegovine. Evo kako je to bilo. Koreografiju Sarajevske gradske igre izveo je KUD Bosna Istarske županije, ujedno domaćin i organizator tradicionalne večeri folklora i sevdaha. Cilj ove manifestacije očuvanje je bogatog bošnjačkog identiteta, koji na najkvalitetniji način obilježava upravo folklor. Mi u bošnjačkoj organizaciji dosta činimo da taj folklor, gdje uglavnom su to mladi ljudi, da ih uključimo, da se tamo angažiraju, jer to je zdrava aktivnost i društveno korisna aktivnost, ne samo za učesnike, nego i za cjelokupnu društvenu zajednicu. Na otvorenju je istaknuto i kako su na području očuvanja njihova identiteta u Istri nedavno napravljeni veliki koraci. Od 5. rujna u školama u Istarskoj županiji uči se, dragi moji prijatelji i gosti, bosanski jezik. Nešto što čuva naš identitet. Molim vas, ove mlade ljude, ove mlade naraštaje, učite da njeguju, da čuvaju tradiciju svojih djedova, svojih baka, nana i krajeva, drage nam, Bosne i Hercegovine. A za to, sudeći prema aktivnosti u folklornim društvima, izgleda nema straha. U programu su osim domaćina Kuda Bosna i Istarske županije sudjelovali i folklorna skupina Buzetski biseri, Kudovi Vodnjan te Dajla iz Novigrada. Posjetitelje je interpretacijom srdalinki oduševio i vjerni sudionik ovakvih manifestacija Fadil Gračić. Pokrovitelji manifestacije jesu Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske, Županija Istarska i Grad Pula. Na adresi Tomasinijeva 31 na Pulskoj Verudi nedavno je otvorena izložba radova Ane Marinović. Ova mlada pulska umjetnica već je 3 godine polaznica kreativne radionice Lilija, koju na spomenutoj adresi vodi lutkarica i likovna umjetnica Lilija Batel. Ani Marinović je ovo prva samostalna izložba, a njezine minijature izrađene su od uvjetno rečeno neplemenitih materijala. Zapravo ukupno je izloženo 85 radova, crteža i skulptura. Ima tu žice, keramike, pa čak i smole. Znači, tu ima malih minijatura, znači kombinirane su tehnike, minijature, znači sve prati, znači životinski element, znači linija kroz životinje, sve je crno-bijelo strogo, minijature su znači bijela kemijska
to je bio kao neki početak, uvod u ovu izložbu. Nakon toga je krenuo rad sa žicom, jer inače kiparstvo je meni najbliskije. Nije bilo tu mogućnosti, znači nemamo keramičku peć, tako da nisam radila keramiku, što je inače ono što mi je najbliskije. Znači žica, osim žice tu je maširano, znači rad sa papirom, rad sa glazurama, znači tu je i dio smole, sve smo radili bez kalupa, znači strogo bez kalupa, ima jedan element raku keramike, iako je to pečeno kod Igora Fabrisa, tako da mislim da sve ono ostalo, ima tu, evo ga, i rada crna kemijska, ali u principu sve siromašni materijali. Ovo je inače vanredna izložba u radionici, jer se svake godine organizira izložba polaznika na proljeće, koncem školske godine. No, kreativnost Ane Marinović bila je presudna da se ovih dana njeni radovi predstave široj javnosti. Radi se o neobičnim skulpturama sa žicom, radi se o skulpturama, sve su u stvari životinje, sa kaširanjem i sa modeliranjem smole. Nešto neobično, nešto novo, uz crteže koje je tehničko crno-bijeli, nazvali smo izložbu i crno-bijela, jer je dala je akcent na modeliranje, na karakteristike životinje, uz jednostavne boje, jednostavni, jako siromašni pod navodnike materijali, koje inače kipari javno ne koriste. Koriste se mramor, koriste se kamen, ali evo žica, obična žica može itekako dati ono što je autor htio prikazati sve. Izložba se može pogledati svakim danom od 17.30 do 19.30, uključujući subotu i nedjelju. Članice izvršnog odbora pulskog BPV kluba, koji okuplja 200 malih poduzetnica iz Istre, na konferenciji za medije u Istarskoj razvojnoj agenciji izvijestile se o budućim aktivnostima kluba. Tako im već sutra u radni posjet po prvi puta stiže predsjednica moskovskog BPV kluba. Predsjednica moskovskog kluba BPV Irina Vojcekovska dolazi sa osnovnim ciljem da upozna mogućnosti buduće suradnje sa članicama BPV Pula. Mi procjenjujemo da će se poseban interes iskazati u turističkoj suradnji, u nuđenju naših proizvoda i usluga koje su vezane za turizam, a osobito imajući u vidu i vrlo povoljne avionske linije od Moskve do Pule. Perkov je naznačila da je upravo moskovski BPV klub pokazao izraziti interes za suradnju, te očekuje da će se ona pokazati uspješno. A predstojećeg vikenda gošće pulskog BPV kluba biti će 65 poduzetnica Slavonije i Banije, koje će imati niz poslovnih susreta diljem Istre. Svi su oni čuli za naš primjer najboljih praksi, suradnje između poduzetnica, a to su Lobbying for Shopping, naše predklasterizacijske košarice kojima omogućujemo mikropoduzetnicama da ostvare na jedan praktičan, organizirajući način da se što više proizvoda i usluga prodaje uz minimiziranje financijskih inputa i maksimiziranje financijskih rezultata i uz minimalno trošenje vremena. Upravo to umrežavanje, dodaje Perkov, bio je poticaj poduzetnicama iz Slavonije i Banije da dođu i upoznaju se s funkcioniranjem pulskog BPV kluba, prve udruge ženskih poduzetnica u Hrvatskoj. Članice BPV-a Pula za 10 dana sudjelovati će i na prvom forumu BPV Adrionet u Ateni, na kojem se očekuje 200 poduzetnica iz Italije, Hrvatske i Grčke. Jedna od tema koja bi osobito trebala biti od osobitog značaja za budućnost i Istarske županije je održivi turizam, o kojemu bismo trebali jako puno razmišljati. I svakako taj forum će dati daljnji poticaj daljnjeg umrežavanja u okviru Adrioneta. Mislim da bi trebali puno više pomagati ženama, poduzetnicima. Prema tome, valjalo bi nastaviti s umrežavanjem, jer ukoliko su 4 zemlje članice jedne mreže, može se direktno aplicirati na europske fondove.
Pulski BPV klub neprofitna je udruga koja se financira isključivo vlastitim sredstvima iz članarine i manjim donacijama. I da redovito apliciramo na projekte općina, gradova, županija i da se ovim putem njima i zahvaljujemo. Jednako tako u studenom mjesecu ćemo održati više predavanja. Aplicirali smo isto tako na jedan projekt putokazi za ulazak u mikro i malo poduzetništvo gdje će ta predavanja održati naše članice koje svaka u svojoj struci upravo to radi što se tiče poreznih propisa, što se tiče marketinga, što se tiče investicija i svega što je vezano za zdravo poduzetništvo žena. Spomenimo i to da će 30 članica BPV-a Pula sredinom idućeg mjeseca sudjelovati na 12. forumu BPV Danube Neta u Budimpešti koji će za temu imati žene u STEM području. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!